Dobar dan, dragi moji. Pred nama se nalazi jedno virtualno ponavljanje. Znači, danas ćemo ponoviti vrste zamjenica, kao što vidite i sami. Vaš je zadatak pozorno pratiti video lekciju. Po potrebi je možete zaustavljati, ponovno pokretati kako biste ponovili još neki sadržaj. Ići ćemo jednim redoslijedom i prisjetit ćemo se svih znanja vezanih uz zamjenice kojima smo se bavili ove nastavne godine. Prije svega, da točno utvrdimo što ćemo danas raditi, danas ćemo se dakle prisjetiti osnovnih jezičnih znanja vezanih uz vrste zamjenica i primjenjivat ćemo ta ista jezična znanja na primjerima u govoru i pismu. Radit ćemo pomoć rečenica, dakle svoje jezično gradivo primjenjivat ćemo na primjerima kao što smo to do sad i činili. Za početak promotrimo rečenicu. Ana je razgovarala s Ivanom. Pomoću ove rečenice ponovit ćemo što to sve čini naš jezik, odnosno od čega se jezik sastoji i što je njegova struktura. Za početak ćemo odgovoriti na pitanje što je to glas. Prisjetimo se što smo govorili o glasovima. Pokušajte prvo na ovo pitanje odgovoriti sami, a onda nastavite s prezentacijom. Molim vas da tako učinite i sa ostalim pitanjima koja se ovdje pojave. Dakle, što je glas? Za glas smo rekli da je to najmanja izgovorna jedinica jezika, a pisani znak za glas je slovo. Što je riječ? Prisjetite se što je riječ. Riječ je skup glasova koji ima neko značenje. Dakle, ako su glasovi poredani jedan do drugoga, a nemaju nam smisla, ne možemo reći da se radi o riječi. Ali, ako su glasovi poredani na način da imaju neko značenje, onda je to riječ. Što je rečenica? Rečenica je skup riječi kojim se prenosi obavijest. Rečenice koristimo svakodnevno u pisanoj i usmenoj komunikaciji. I na posljedku, koliko ova rečenica ima riječi? Promotrite rečenicu, prebrojite riječi i odgovorite na to pitanje. Ova rečenica ima 5 riječi. Dakle, ono što mi svakodnevno koristimo su glasovi, riječi i rečenice, a rečenice povezujemo u tekst. Zadržat ćemo se na riječima. Pa prisjetimo se, na koje dvije velike skupine mi dijelimo riječi? Rekli smo da riječi dijelimo na promjenjive i nepromjenjive. Od nepromjenjivih riječi učili smo priloge, prijedloge, veznike, usklike i čestice. A od promjenjivih riječi učili smo imenice, glagole, pridjeve i neke vrste zamjenica. A možemo vidjeti da nas znači čekaju još neke vrste zamjenica koje nismo upoznali, kao i brojevi. I kada odradimo zamjenice i brojeve, moći ćemo ponosno reći da poznajemo svih 10 vrsta riječi. Prisjetimo se sada sljedećega. Zbog čega za promjenjive riječi kažemo da su promjenjive? Za promjenjive riječi kažemo da su promjenjive jer one mijenjaju svoj oblik, ali ne i značenje. Sastoje se od osnove, to je onaj nepromjenjivi dio promjenjivih riječi koji uvijek ostaje isti. Iz osnove mi raspoznajemo značenje riječi i nastavak koji se mijenja. A nepromjenjive riječi s druge strane su riječi koje ne mijenjaju svoj oblik ni značenje, što znači da svaki put kad se neka nepromjenjiva riječ pojavi u rečenici, ona će biti jednaka. Možete sada još malo samostalno promotriti ovaj prikaz promjenjivih i nepromjenjivih vrsta riječi kako bismo se dobro prisjetili prošloga gradiva jer će nam ono trebati i u budućnosti. Pred vama se opet nalazi ista rečenica, pa idemo sada odrediti vrstu riječi riječima u rečenici. Prva riječ na redu je Ana. Što je Ana po vrsti riječi? Ana je po vrsti riječi imenica, jel tako? To je imenica ženskoga roda, ova Ana, ona je u jednini jer možemo razlikovati jedninu i množinu. Tko što je razgovarao s Ivanom, razgovarala je Ana, padež je nominativ. Mi možemo ovdje vidjeti da pored imenice imamo ženski rod, jedninu i nominativ, što znači da su rod, broj i padež gramatička obilježja, odnosno gramatičke kategorije koje možemo odrediti imenicama. Druga po redu
skupina zapravo riječi je je razgovarala, vidimo da je to radnja u rečenici, to je glagol. Znači, je razgovarala je glagol, Ana je razgovarala, Anu ćemo zamijeniti glagolskom osobom, to je ona, i znamo da je to treća osoba u jednini, a s obzirom da se radi o prošlom vremenu, to je perfekt. Na brzinu ćemo se malo prisjetiti samog i prošloga vremena, znači perfekt je složeno glagolsko vrijeme, ima dvije riječi. Prva je je, to je nenaglašeni prezent pomoćnog glagola biti, i razgovarala je glagolski pridjev radni. Molim vas da jednako tako, kao što smo ponovili i vrste riječi na samome početku, da ponovite, odnosno prisjetite se malo i znanja vezanih uz glagole. Sljedeća riječ koja nam je na redu je s. Znamo da je to prijedlog. Može biti s ili sa. Prisjetit ćemo se i pravila kada pišemo s, a kada pišemo sa. Dakle, s pišemo uvijek, a sa kada sljedeća riječ počinje sa s, š, z, ž, p, s i k, s. I posljednja riječ nam je Ivanom, ona nam je slična kao i riječ Ana. To je imenica, ali ovoga puta muškoga roda. Ona je također u jednini, ali padež, odnosno oblik imenice joj je drugačiji. S kim je razgovarala Ana? Ana je razgovarala s Ivanom. Padež koji odgovara na pitanja s kim, čim je instrumental. Nekim riječima u ovoj rečenici nešto je zajedničko, a to je imenici, glagolu i posljednjoj imenici. Dakle, imenicama i glagolima u ovoj rečenici zajedničko je da su to promjenjive riječi, one mijenjaju svoj oblik, ali ne i značenje, a prijedlog je nepromjenjiva riječ. Ponovno imamo istu rečenicu, Ana je razgovarala s Ivanom, no zadatak je nešto drugačiji. Zamijenimo imenice u rečenici zamjenicama. Rekli smo da su imenice Ana i Ivan, pa će kada to učinimo rečenica glasiti ona je razgovarala s njim. Imenicu Ana zamijenili smo zamjenicom ona, a imenicu Ivanom zamijenili smo zamjenicom njim. Kad smo to učinili, sa sigurnošću možemo odgovoriti na pitanje što su zamjenice. Pokušajte samostalno odgovoriti na pitanje što su zamjenice, sjetite se gradiva o promjenjivim vrstama riječi, i kad sami odgovorite na ovo pitanje, nastavite dalje s prezentacijom. Znači, sad ćete stisnuti pauzicu pa ćete nastaviti dalje. I jako dobro znamo da su zamjenice promjenjiva vrsta riječi koja zamjenjuje druge riječi, najčešće imenice. Znači, sam njihov naziv zamjenice kazuje nam da one zamjenjuju druge vrste riječi. E sad, kad smo ponovili što su promjenjive riječi, što su nepromjenjive riječi, što su zamjenice, možemo ponoviti i vrste zamjenica koje smo do sad učili. Prve na redu su nam bile osobne zamjenice i njih smo iz nekog razloga povezivali s glagolima. Zašto smo ih povezivali s glagolima, prisjetit ćemo se kasnije. Prije svega, pred vama se nalazi jedan slikovni prikaz i naš je zadatak odrediti koja osoba na slici je govorna, koja sugovorna, koja negovorna. Ako se prisjetite, to je onaj naš komunikacijski trokut. Jasno je da je osoba koja govori govorna osoba, osoba koja sudjeluje u razgovoru i sluša je sugovorna osoba, njihove uloge se mogu promijeniti. Kad sugovorna osoba krene govoriti, ona će postati govorna, a govorna će postati sugovorna, i osoba koja u ovom slučaju ne sudjeluje u razgovoru jest negovorna osoba. Dakle, postoji govorna, sugovorna i negovorna osoba. E sad, koje su to osobe? Vjerujem da znate da postoje tri osobe u jednini i tri osobe u množini. I ovdje sada dolazimo do toga zašto su te glagolske osobe uopće povezane sa tim nekakvim govornim, sugovornim i negovornim osobama. Zašto? Zato što svakom glagolu određujemo glagolsku osobu i znamo da postoji prva, druga i treća osoba u jednini i prva, druga i treća osoba u množini, i to ćemo upravo sada i ponoviti. Ja govorim, ti slušaš, on će govoriti, mi govorimo, vi slušate, oni će govoriti. Ja, ti, on, ona, ono, mi, vi, oni, one, ona su glagolske osobe.
I nameće nam se pitanje što su to osobne zamjenice. Osobne zamjenice nalaze se pred vama. To su vrsta zamjenica koje zamjenjuju glagolske osobe, odnosno osobe koje sudjeluju u nekoj radnji. Postoje tri osobe u jednini, tri osobe u množini. Mi smo glagolske osobe koristili im prije nego li smo uopće znali da su to osobne zamjenice. Na početku, kad smo se prisjetili što su zamjenice, rekli smo da su zamjenice promjenjive riječi, a to znači da se one nekako mijenjaju. E pa zamjenice se jednako kao imenice mijenjaju po padežima. Ovo što se sada nalazi pred vama je klonidba osobnih zamjenica u jedini. Nećemo sad to posebno čitati, nego ćete vi sada to samostalno proučiti. Proći ćete sve zamjenice, znači prva, druga, treća osoba jednine, proučite sklonidbu. Možete čak i samostalno sklanjati zamjenice po padežima, znači samo si kažete polazni oblik zamjenice, a to su ja, ti, on, ona, ono, i provježbajte malo sklonidbu. Kad to učinite, nastavite prezentaciju. Proučavanjem sklonidbe zamjenica možemo uočiti da osobne zamjenice u genitivu, dativu i akuzativu imaju dva oblika. Ako se sjećate, rekli smo da je to onaj dulji, recimo mene, i kraći, odnosno me. Dulji nazivamo naglašeni, a kraći nazivamo nenaglašeni. Osim toga, samo sugovorne osobe, a to su ti i vi, imaju oblik za vokativ. Odradili smo sklonidbu osobnih zamjenica u jednini, sada se pred vama nalazi sklonidba osobnih zamjenica u množini. Također možemo vidjeti da neke zamjenice imaju dva oblika, a da vokativ ima samo sugovorna osoba u množini. Zadatak je jednak, proučiti sklonidbu zamjenica, samostalno možete sklanjati zamjenice i kad malo to provježbate i prisjetite se istoga, možete nastaviti dalje s prezentacijom. Uočili smo dakle da zamjenice imaju dva oblika, neke, znači nema tebe, reći ćemo i nemate, vidim njega, možemo reći vidim ga, oblik s lijeve strane je dulji ili naglašeni, a s desne strane je kraći ili nenaglašeni oblik. Ono što je još specifično za jednu zamjenicu, a to je zamjenica vi ili vam, odnosno zamjenica vi u svim padežima, ona se piše velikim slovom ako se jednoj osobi obraćamo iz poštovanja, ali ako je veći broj osoba kojima se obraćamo iz poštovanja, ne moramo pisati zamjenicu velikim početnim slovom. Znači, kada pišete nekakav službeni mail ili obraćate se nekoj osobi iz poštovanja, morate pripaziti na pisanje zamjenice vi. Dakle, to su bile osobne zamjenice, a uz osobne zamjenice povezivali smo povratne zamjenice. Zašto? Vidjet ćemo sada. Pred vama se nalaze tri sličice, dječak je u tri nekakve različite radnje, pa idemo sada reći što je prikazano na kojoj sličici. Sličica slijeva prikazuje dječaka koji sebi pere zube. Središnja sličica kaže dječak sebi pere ruke, a desna sličica kaže dječak se tušira. Moje pitanje glasi, tko je vršitelj radnji u rečenicama? Tko vrši radnju? Promotrimo li sličice, promotrimo li rečenice, možemo zaključiti da radnju vrši dječak. Sljedeće pitanje glasi, komu se vraća radnja? Odnosno, na komu dječak vrši radnju? Dječak vrši radnju na vršitelju radnje, što je on sam, odnosno radnja se vraća njemu. Znači, imamo primjer rečenice. Ja nikad ne govorim o meni. Ja sam vršitelj radnje, pa neću reći da nikad ne govorim o meni, znači neću iskoristiti osobnu zamjenicu iste osobe, već ću reći ja nikad ne govorim o sebi jer sam ja vršitelj radnje i radnja se vraća prema meni. Ti nikad ne govoriš o tebi, također je neispravno jer ćemo reći da ti nikad ne govoriš o sebi. Što iz ovoga možemo zaključiti?
Također možemo zaključiti da je povratna zamjenica vrsta zamjenice koja zamjenjuje sve osobne zamjenice kad se radnja vraća vršitelju radnje. Zbog čega ćete ju lako prepoznati? Lako ćete ju prepoznati jer je samo jedna, to je sebe ili se, i sebi ili si, znači ima samo dva ta oblika. Ona također ima, kao što možete vidjeti, naglašeni onaj duži oblik i nenaglašeni kraći oblik. E sad, ovo pred vama je sklonidba zamjenice sebe ili se. Također ju malo proučite pa ćemo izvući iz toga neke zaključke. Proučavanjem sklonidbe zamjenice sebe ili se možemo zaključiti da ona nema oblik u nominativu, da ima dulji i kraći oblik u dativu i akuzativu i genitivu i da nema oblik u vokativu. Znači, ono što je specifično za povratnu zamjenicu je da nema oblik u nominativu i vokativu, a da ima dulji i kraći oblik u genitivu, dativu i akuzativu. Ovo je bila povratna zamjenica koja je povezana s osobnim zamjenicama, jer povratna zamjenica zamjenjuje sve osobne zamjenice kad se radnja vraća vršitelju radnje. Moramo paziti da povratnu zamjenicu ne zamijenimo za neke druge vrste riječi koje smo učili, a to su u ovom prvom slučaju čestice. Kada rečenica glasi perem se, mi riječ se možemo zamijeniti dužim oblikom sebe, a da rečenica ne izgubi smisao. Znači, možemo reći perem sebe, a ako imamo oblik i sebe i se, sigurni smo da je to povratna zamjenica. U suprotivnom, znači, imamo sljedeću rečenicu koja kaže volimo se igrati. Mi ne možemo riječ se zamijeniti sa volimo sebe igrati, jer rečenica gubi smisao, pa ta riječ nije povratna zamjenica, nego je čestica. Znači, povratna zamjenica je u onom slučaju kad nenaglašeni oblik možemo zamijeniti naglašenim. I to nam je, možemo reći, nekakav trik kojim ćemo prepoznati radi li se o povratnoj zamjenici ili nekoj drugoj vrsti riječi. Povratnu zamjenicu također možemo mijenjati s nenaglašenim prezentom pomoćnog glagola biti. Opet nam je ista procedura. Dakle, pripremao si je dres, pripremao je sebi dres, ponovno smo nenaglašeni oblik povratne zamjenice mogli zamijeniti naglašenim oblikom, pa smo sigurni da je to povratna zamjenica. A u rečenici s desne strane, igrao si nogomet, kažemo li igrao sebi nogomet, rečenica nema smisla i onda znamo sigurno da to nije povratna zamjenica, s obzirom da smo učili i naučili, nadam se, glagole. Znamo da je sine naglašeni prezent pomoćnog glagola biti koji kroz sve glagolske osobe glasi sam si je, smo, ste, su. Moramo paziti da povratnu zamjenicu ne zamijenimo nekom drugom vrstom riječi. U ovom slučaju to su čestice i nenaglašeni prezent pomoćnog glagola biti. I idemo hrabro dalje. Sljedeće su posvojne zamjenice, a prije nego što se prisjetimo što su to posvojne zamjenice, pred nama su se našle neke tri rečenice s priloženim sličicama. Prvo pitanje glasi gdje su zamjenice u rečenicama. Sviđa mi se njezina pernica. Zamjenica je njezina. Zašto? Mi znamo da nekome pripada ta pernica, ne znamo točno tko je to, što znači da su u ovom slučaju uskočile su zamjenice i zamijenile su tu neku drugu riječ. Mi možemo reći sviđa mi se Marijina pernica, ali rekli smo sviđa mi se njezina pernica i znamo da je posvojena zamjenica njezina. Ovo je tvoj stol. Zamjenica je tvoj. Ne diraj moju olovku. Zamjenica je moju. Kojoj osobi pripadaju stvari? Govornoj, sugovornoj ili negovornoj? Sviđa mi se njezina pernica. Njezina, razmislimo li znamo da je to ona. Ona je prva, druga, treća osoba jednine, što znači da je to negovorna osoba. Ovo je tvoj stol. Ti, to je druga osoba
jednine, znamo da je to sugovorna osoba i ne diraj moju olovku, moju, to sam ja, ja sam prva osoba jednine, govornik i to je govorna osoba. Što su posvojne zamjenice? Posvojne zamjenice su vrsta zamjenica koje izriču pripadnost govornoj, sugovornoj ili negovornoj osobi. Ako se zovu posvojne, pazite sada dobro, a mi smo rekli da njezina pernica možemo zamijeniti recimo Marijina pernica, što je po vrsti riječi Marijina, izriče pripadnost, pa znamo da je to posvojni pridjev, što znači da posvojne zamjenice zamjenjuju posvojne pridjeve. Ako posvojni pridjevi izriču pripadnost, izriču i posvojne zamjenice. Pa da ponovimo, posvojne zamjenice su vrsta zamjenica koje izriču pripadnost govornoj, sugovornoj ili negovornoj osobi. Sklonidba posvojne zamjenice moj. Sada ćemo vidjeti na koji se način sklanjaju posvojne zamjenice jer nam se kod njih pojavljuje nešto specifično. S lijeve i desne strane nalazi se sklonidba zamjenice koja se također nalazi i u vašim udžbenicima, u vašim krjesnicama, u lekciji posvojene zamjenice. Vaš je zadatak sada samostalno promotriti jedninu i množinu zamjenice moj i provježbati sklonidbu posvojene zamjenice. Kad to učinite, krenite dalje s prezentacijom. Možemo reći da su posvojne zamjenice moj, tvoj, njegov, njezin, naš, vaš i njihov i da se sve te posvojne zamjenice sklanjaju po padežima. Pa vi možete odabrati bilo koju od ovih zamjenica i samostalno provježbati sklonidbu te potom nastaviti s prezentacijom. Sada ćemo promotriti sklonidbu posvojnih zamjenica njegov i njezin. Radit ćemo na isti način kao i malo prije. S lijeve strane nalazi se sklonidba zamjenice njegov, a s desne sklonidba zamjenice njezin. Molim vas da proučite, istaknuti su i nekakvi nastavci, pa ćemo zajednički doći do nekih zaključaka. S obzirom da smo provježbali sklonidbu zamjenice moj i sklonidbu zamjenice njegov, sada ćemo promotriti te dvije sklonidbe, usporediti ih i nešto zaključiti. Moj, mojega, mojemu, mojeg, moj, moj, mojemu, mojim, njegov, njegova, njegovu, njegov, njegova, njegovu, njegovim. Vidimo da se događa nekakva razlika u nastavcima, odnosno zamjenica moj, tvoj, naš i vaš sklanjaju se kao pridjevi. Dok se s druge strane posvojene zamjenice njegov, njezin i njihov sklanjaju kao imenice, to smo radili u školi, nadam se da se toga sjećate. Rekli smo da posvojene zamjenice moj, tvoj, naš i vaš imaju one produžetke mojemu, mojega, tvojemu, tvojega, dok posvojene zamjenice njegov, njezin i njihov to nemaju, one imaju nastavke iste kao i imenice. Ovo je ono što je specifično za sklonidbu posvojnih zamjenica, to je dobro upamtiti i ponoviti da ne činimo pogreške u pisanju i u govoru. Posvojne zamjenice su nam vrlo specifične zato što još nešto sada moramo reći o njima. Znači, ponovili smo sklonidbu, što odmah znamo da posvojne zamjenice imaju padež kao gramatičku kategoriju, a sad ćemo vidjeti što će to nama olakšati da mi odredimo gramatička obilježja posvojnim zamjenicama. Ana je pročitala tvoju priču. Gdje je posvojna zamjenica u rečenici? Posvojna zamjenica je tvoju. Uz koju imenicu posvojna zamjenica stoji? Promotrite rečenicu, nadam se da vidite imenicu. Posvojna zamjenica stoji uz imenicu priču. Odredimo imenice i gramatička obilježja. Priča, ova priča, koji je to rod? To je ženski rod. Priča je samo jedna, znači o kojem broju se radi? To je jednina, a koji bi to bio padež? Ana je pročitala koga ili što priču. Razmislimo o kojem se padežu radi. Radi se o
padežu koji odgovara na pitanje koga ili što, a to je akuzativ. Dakle, imenica priču je ženskoga roda jednine u akuzativu. Odredimo zamjenici gramatička obilježja. Što će nam olakšati da zamjenici odredimo gramatička obilježja? Ona je isto ženskoga roda jednine i akuzativ kao imenica uz koju stoji. Što možemo zaključiti? Možemo zaključiti da se posvojene zamjenice s imenicom uz koje stoje slažu u rodu, broju i padežu. Pa da sažmemo do čega smo sada došli. Došli smo do toga da osobne zamjenice zamjenjuju glagolske osobe. To su ja, ti, on, ona, ono, mi, vi, oni, one, ona. Posvojene zamjenice zamjenjuju posvojne pridjeve i izriču pripadnost govornoj, sugovornoj i negovornoj osobi. Moramo pripaziti na sklonidbu, jer se njegov, njezin i njihov sklanjaju drugačije nego moj, tvoj, naš i vaš. I posvojne zamjenice se s imenicom uz koju stoje slažu u rodu, broju i padežu. To su osobne zamjenice, posvojne zamjenice, povratna zamjenica sebe ili se zamjenjuje, sve osobne zamjenice kad subjekt nešto vrši na sebi. I ostale su nam još dvije vrste zamjenica s kojima ćemo se sada ponovno družiti. Sad ćemo se opet prisjetiti jezičnih znanja uz te dvije vrste zamjenica. Prva na redu od posljednje dvije je povratno posvojna zamjenica. Ona je također samo jedna. Počinje istim slovom kao i povratna zamjenica, ali nećemo odmah otkriti njezin naziv. Dječak pere svoje zube. On pere svoje zube. Dječaka smo zamijenili osobnom zamjenicom on. Dječak pere svoje ruke. On pere svoje ruke. Ko je vršitelj radnji u rečenicama? Vršitelj radnje je ponovo dječak. Komu pripada predmet radnje? Predmet radnje pripada vršitelju radnje. Opet imamo ovu riječ pripada. Imamo pojam povratno, što smo već spomenuli. Posvojno, što smo već spomenuli. A ova zamjenica je kombinacija toga. Ja perem moje zube nije ispravno. Reći ćemo ja perem svoje zube jer zubi pripadaju meni, ja sam vršitelj radnje. Ti pereš tvoje zube nije ispravno jer ti pereš svoje zube, ti si vršitelj radnje. Mi peremo naše zube nije ispravno, mi peremo svoje zube. I vi perete vaše zube. Ponovno nije ispravno jer vi perete svoje zube. Pa što su povratno posvojene zamjenice? To je vrsta zamjenica koje zamjenjuju sve posvojene zamjenice kad nešto pripada vršitelju radnje. Povratno posvojena zamjenica, jednako kao i posvojna, slaže se s imenicom uz koju stoji u rodu, broju i padežu. Ovdje ćemo malo zastati. Do sad smo već dosta toga rekli pa smo vjerojatno već i umorni, ali skupimo još malo snage da do kraja odradimo ovo jezično gradivo i prisjetimo se znanja koje smo do sada stekli. Povratno posvojena zamjenica je povratna, zato što je opet vršitelj radnje u središtu. Njemu se vraća nešto, ali u ovom slučaju mu nešto pripada. Čim mu nešto pripada, znači da se radi o posvojnoj zamjenici. Pa je ovo povratno posvojna zamjenica koja glasi svoj. I rimuje se s posvojnom zamjenicom moj. I posljednja vrsta su pokazne zamjenice. Sama riječ opet kaže pokazne zamjenice. Sjetimo se prvoga prsta do palca na vašim rukama. Što njime radimo? Njime nešto pokazujemo. Kako se on zove? Zove se kaži prst. Zato jer on nešto kazuje, nešto pokazuje. I sada ćemo se prisjetiti što to pokazuju pokazne zamjenice. Ovo je strip iz vašeg udžbenika. Čiji je bicikl? Dječak pita je li ovaj bicikl tvoj ili moj. Ovaj bicikl je moj jer je pored mene. Taj bicikl je tvoj jer je pored tebe. A onaj bicikl je njegov. Dakle, ovaj govorna osoba, taj
sugovorna osoba i onaj negovorna osoba. Što su pokazne zamjenice? Pokazne zamjenice označuju u koju se osobu netko ili nešto nalazi, izriču ono što je blisko govornoj, sugovornoj i negovornoj osobi. Naprimjer, vozio sam onaj bicikl koji si vozio i ti. Onaj pokazuje na nešto što pripada negovornoj osobi, dakle ja i ti smo vozili bicikl koji pripada negovornoj osobi, uz koju riječ stoji pokazna zamjenica, stoji uz riječ bicikl, što je bicikl po vrsti riječi, bicikl je po vrsti riječi imenica. Koja je još vrsta zamjenice stoji uz imenicu? Posvojne i povratno posvojna. Odredi rod, broj i padež imenice, a potom odredi rod, broj i padež istaknutoj pokaznoj zamjenici. Bicikl, ovaj bicikl, imenica muškoga roda, znači nije bicikla ni biciklo, nego bicikl, imenica muškoga roda, jednine, vozio sam koga ili što bicikl, onaj bicikl, zamjenica je također muškoga roda jednine u akuzativu, što znači da se pokazne zamjenice s imenicom u koju stoje, slažu u rodu, broju i padežu. Imamo tri vrste zamjenica koje stoje uz imenice. To su posvojne, povratno posvojna i pokazne. I čim stoje uz imenice, znači da se s njom slažu u rodu, broju i padežu. Ako znamo imenici odrediti rod, broj i padež, znamo i zamjenici. Pokazne zamjenice imaju oblike za sva tri roda, jednine i množine. Znači onaj, ona, ono, taj, ta, to, ovaj, ova, ovo. U hrvatskoj krijesnici našoj na 36. stranici nalazi se sklonidba zamjenice ovaj. Možete ju promotriti, provježbati samostalno, provježbajte i sklonidbu zamjenice ova i ovo. Pokazne zamjenice sklanjate uz imenicu s koju stoje. Kad to malo provježbate, nastavite dalje s prezentacijom. Jednako kao što smo govorili o drugim zamjenicama, moramo paziti da pokazne zamjenice ne zamijenimo s nekom drugom vrstom riječi, a to prikazuje ovaj prikaz. Dakle, imamo imenicu knjiga i glagol odloži i dvije iste riječi tu i tu. Za tu s lijeve strane, odnosno riječ koja stoji uz riječ knjigu, znamo da je pokazna zamjenica zbog toga što stoji uz imenicu. Imenica knjigu je ženskog roda u akuzativu, koga ili što knjigu, pa je zato i pokazna zamjenica ženskog roda jednine u akuzativu. S desne strane rečenice odloži tu, odloži gdje, tu je prilog jer stoji uz glagol, izriče okolnost glagolske radnje, znači to je mjesni prilog. Moramo paziti da pokazne zamjenice razlikujemo od priloga. Ono što se nalazi pred vama je prikaz pitanja na koja odgovaraju pokazne, odnosno pridjevne zamjenice. Znači, osim zamjenica koje smo spomenuli, to su ovaj, taj, onaj. Postoje zamjenice ovakav, takav, onakav, ovolik, tolik i onolik. Pa si sada uzmite malo vremena, proučite pridjevne zamjenice, pokazne i nastavite dalje s prezentacijom. Pokazne zamjenice moramo razlikovati i od jedne druge vrste zamjenica. Kako ćemo to činiti? Prva rečenica glasi ona djevojčica je vesela. Vidimo da zamjenica ona stoji uz imenicu. Ako stoji uz imenicu, znači da pokazuje, upućuje na nju, a zamjenice koje pokazuju zovu se pokazne zamjenice. S lijeve strane rečenica glasi Ivana je vesela djevojčica, imenica je Ivana, a rečenica s desna glasi ona je vesela djevojčica. Znači, tu sada zamjenica ona u potpunosti zamjenjuje imenicu, a to čine upravo osobne zamjenice. Da je rečenica recimo glasila ona Ivana je vesela djevojčica, tada zamjenica ona pokazuje na imenicu Ivana i to je pokazna zamjenica, a ovako ju je u potpunosti zamijenila pa je osobna zamjenica. Pokazne zamjenice najčešće stoje uz imenice, a osobne zamjenice zamjenjuju te iste imenice. I za kraj,
puno gradiva, puno primjera, ali sve nam je to već poznato, samo smo malo osvježili neko svoje znanje, prisjetili smo se nečega što smo možda zaboravili, možemo sada nakon ovoga vidjeti što znamo dobro, što ne znamo, na čemu bismo još trebali poraditi, ali možemo reći da smo učili i uglavnom naučili osobne zamjenice, povratnu zamjenicu, posvojene zamjenice, povratno posvojenu zamjenicu, pokazne zamjenice i da smo time obuhvatili vrste zamjenica. Draga djeco, hvala vam na vašoj pozornosti, na vašoj aktivnosti. Ovu prezentaciju u bilo kojem trenutku možete gledati, vrtiti kako vam odgovara, staviti na one dijelove koji su vam manje jasni, na one dijelove koje želite više ponoviti. Zapamtite samo jedno, jedino uz želju, volju, trud i rad postići ćemo uspješne rezultate, a iz dana u dan postajemo bolji u primjeni našeg materinskog jezika u svakodnevnoj komunikaciji. Do sljedećeg puta, puno vas pozdravlja, vaša učiteljica Jelena.